što ćemo u današnjoj temi preporučiti biti će jedan izuzetno krasan i jednostavan napitak za sve vas, specijalno koji želite mi mršaviti na potpuno prirodan način. Ja znam da veliki broj vas muku muči sa pravilnim mršavljenjem i nikako zapravo ne možete doći do one pravilne situacije, a da vi ono želite, dakle da izgubite one masne naslage. Ja sam izuzetno puno puta pričao na mom YouTube kanalu kako ćete mi to raditi, a u današnjoj emisiji ću vam preporučiti jedan krasan napitak koji će između ostalog ubrzavati vaš metabolizam, ubrzavat će sagorijevanje onih masnih naslaga, jako dobro će vam djelovati za probavu, za srce, krvne žile, funkciju mozga, generalno recimo, rekli smo probave i za naše tijelo i za naš organizam su nam specijalno ovi bitni sastojci, rekao sam, za skidanje masnih naslaga. Ovaj napitak kao takav ću vam preporučiti da ga pijete jednom dnevno, recimo 2 do 3 tjedna svaki dan, a onda ćete mi obavezno svaki puta napraviti određenu vrstu pauze. Samo lijepo saslušajte, dakle sastojci za ovaj napitak specijalno za mršavljenje su nam sljedeći. Dragi moji gledatelji, ono u današnjoj emisiji što ću vam preporučiti za ovaj izuzetno krasan napitak, prvo što će vam trebati otprilike 2 decilitra filtrirane vode. Ajde, to nam je jako bitno da bude voda i neka bude mlaka voda i ako je moguće da bude filtrirana voda, treba će nam jedan blender da izmišamo ovaj krasan napitak. Dakle, trebamo 2 decilitra mlake filtrirane vode, treba nam 1 šaka šumskog voća, ekstremno su zdrave za naše tijelo, za naš organizam, treba će nam po pola male žličice organske kurkume u prahu i ovdje sa vaše, dakle ovdje naše lijeve strane je organski džumbir u prahu. Dakle, organska kurkuma, organski džumbir po pola male žličice ide nam u napitak. I sljedeća dva sastojka su nam izuzetno bitna. Pomiješat ćete mi organski jabučni ocet, jednu veliku žličicu i pomiješajte mi jednu veliku žličicu, dakle soka od limuna. Dakle, ovdje u ovoj malome, dakle, napitku, ovoj maloj tekućini imamo žličicu limunovog soka i žličicu organskog jabučnog octa. Tu ćemo naravno mješavinu staviti u našu vodu i kasnije blendati na sljedeće načine. Dakle, molim vas, dakle, rekli smo imamo samo vodu, unutra ubacujemo prije svega jabučni ocat i sami limun, situacija ide unutra, isto tako ubacujemo organski naravno džumbir i samu kurkumu u sami napitak. I naravno što nam je jako bitno, dakle šumsko voće. Kada imate svježe, još bolja verzija, ja vam danas imam smrznuto šumsko voće, jako nam je bitno za naš napitak. I unutra ćemo staviti naravno samo šumsko voće i sad nam je jako bitno da cijeli ovaj napitak stavimo u blendanje i onda ćemo ga konzumirati apsolutno svaki dan. Sada kada su naši sastojci naravno u samoj posudi, stavit ćemo u posudu. Nekakvih 10-ak sekundi će biti sasvim dovoljno da je ovaj naš napitak kao tako gotov i moćemo ga naravno poslužiti u neku od malo dubljih čaša, što znači konkretno sipamo ovaj izuzetni napitak ćemo svaki dan piti ukoliko želimo imati sve one zdravstvene blagodati, mršavljenje i slično na potpuno prirodan način. Moji dragi gledatelji, rekao sam i na početku same emisije, ovaj izuzetno zdravi napitak koristit će nam specijalno za ubrzavanje gubitka masnih naslaga i gubitka kilograma. Međutim, nemojte misliti da ćete samo piti ovaj napitak i ponašati se kako god želite u vašem životu, u smislu prehrane i slično, to naravno neće biti dovoljno. Ovaj napitak će nama pomoći, međutim pravilna prehrana, redovita tjelovježba, pravilno spavanje, kontrola stresa i sve ono što sam puno puta priča na mom YouTube kanalu i tekako će nam pomoći, a ova situacija sa ovim napitkom će nam samo ubrzati takvu situaciju. prije nego što nastavimo sa emisijom, moji dragi gledatelji, želim vam preporučiti moju knjigu koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Ona je službeno u prodaji na hrvatskom, engleskom, njemačkom i poljskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. Zašto trebate imati ovu knjigu? Prije svega što ćete na pravilan način naučiti i prakticirati isprekidani post, koji je najmoćniji alat za očuvanje vašega zdravlja. Moja knjiga će vas naučiti kako se zaštititi od raka, spriječiti srčani moždani udar, demenciju, prirodno smršaviti, očuvati zdravlje zglobova i još mnogo ostaloga, na savršeno prirodan način. Ne propustite ovu jedinstvenu priliku da naučite kako se isprekidanim postom možete značajno poboljšati svoje zdravlje i produžiti svoj život.